Bili smo zaista nestrpljivi nakon odličnih partija pred domaćom publikom, ali u gostima dugo smo čekali tu neizvjesnu odluku kada će dvorana Luka ispuniti sve tehničke uvjete za početak odigravanja utakmica, ali i trenažni proces. Ovo prvo smo napokon dočekali. Dragi gledalci radio televizije Unsko-Sanskog kantona, pozdravljam vas iz bihaćke ljepotice dvorane Luke. Kao što sam kazao, čekali smo i dočekali da trenutno najkvalitetniji sportski kolektiv u loptačkim sportovima na Unsko-Sanskom kantonu odigra svoju prvu utakmicu upravo na ovome parketu. Odličan je to feedback ovoj sportskoj priči sa dosadašnjih 6 pobjeda i 2 poraza, što tim košarkaškog kluba Želje 1971 čini prvom plasiranom ekipom A1 košarkaške lige Bosne i Hercegovine grupa Sjever. Mogu slobodno kazati da odavno nije bilo ljepše gledati sportsku tabelu, a da dolazite iz Bihaća. Sada uživajte u svečanoj, zaista svečanoj, prelijepoj, velelepnoj najavi posljednje košarkaške utakmice u ovoj polusezoni u kojoj se sastaju košarkaški klub Željo 1971 i košarkaški klub Živinice. Ako je ljepota u očima posmatrača, to bi onda zaista bili ovi trenuci, rekao bih svjetska najava, zaista prelijepa prezentacija na samom uvodu u današnji duel. Kroz mnoge gledalce koji su danas ovdje, ali i vas, vjerujem, su prošli trnci. Možda niste najbolje mogli čuti ko će to danas biti na parketu ovdje u Bihaću, pa ću ja iz početka pročitati rosteri jednog i drugog tima. Krenut ću od gostiju. U Bihać je doputovalo 8 igrača sa brojem 5, Petković Ivan, 6, Narančić Ivan, kapiten ekipe, broj 8, Hadži Muratović Atif, 11, Halilčević Denis, 13, Čustović Harun, 15, Mujagić Adem Sanjin, 21, Hrnjić Mahir i 23, Kasumović Belmin. Trenera ekipe iz Živinica je Mirza Memić i službeni predstavnik Džemo Brčinović. Kada je riječ o domaćoj ekipi, ona je u standardnom sastavu uz jednu izmjenu. Sa brojem 5 Selmanović Amel, 7 Mahmutović Denis, kapiten ekipe, 22 Talik Ali Ros, 23 Brian James Junior, 44 Radun Marko, 13 Jahić Adnan, 3 Trninić Stefan, 8 Halkić Tarik, 24 Čatović Vedad, sa brojem 0 Ramić Nedim, 35 Dulić Dino i 9 Delić Sandro. Trener
ekipe Baharija Kosatica, a pomoćni trener Dino Hadžić. Kada je riječ o sudijskoj trojici današnje utakmice, Elvir Mujčić, Harun Čelik i Muris Mureškić, komesar Sinan Ferizović. Pijačka publika sve do sada je zaista cijenila napore uprave kluba crveno-bijelih i punila salu tehničke škole do posljednjeg mjesta. U prosjeku tamo je bilo 200 gledalaca, što je za te uvjete bilo zaista i idealno. Sada su već malo veći apetiti. Proširenjem dvorana Luke sada ima 1200 sjedećih mjesta, ali kao što možemo vidjeti da je i ovaj zadatak onako vojnički uspješno obavljen. Jedna i druga strana sportske dvorane Luke je ispunjena. Možda ovaj gornji dio sjedećih mjesta i nije toliko, ali ne mijenja činjenicu da je ovo već sada zaista prelijepo za oko. Kažem, navijači su veoma važni i sigurno to može obradovati prvotimce Kosatice. Oni su vjetar u leđa i u onim najpresudnijim trenucima faktor snage i motivacije za sve igrače. Danas ne bi trebalo biti previše problema za crveno-bijele. Živiničani su doputovali, kažem, sa 8 igrača. Veći dio polusezone su desetkovani različitim faktorima, a kazao sam da je Željo na prvom mjestu, dok je ekipa Živinica na posljednjem. Svoju jedinu pobjedu Živiničani su imali na početku sezone u gostima protiv Brčkog distrikta rezultatom 84:89, nakon čega slijedi ta crna serija od 6 izgubljenih mečeva. Možda nešto kasnije još o ovim statističkim podacima. Na terenu za Bišćane standardna petorka: Radun, Marko, Ramić, Nedim, Brian James junior, Talik Ali Ros i Mahmutović Denis kao kapiten ekipe. Prva petorka Živinica: Narančić Ivan, Hrnjić Mahir, Kasumović Belmin, Alilčević Denis i sa brojem 13 Čustović Harun. Više u skoku Talik Ali Ros, Radun, nakon toga BJ, te playmaker Ramić, Mahmutović, BJ. Promašuje, bolji u skoku ovdje je bio Talik Ali Ros. Lopta se nekako odbila ponovo do BJ-a. Iz evo 2 pokušaja nisu uspjeli igrači Želje doći do prvih koševa u ovom meču. U pozadini siguran sam da čujete bubnjeve i glasnu podršku. Prvi koševi evo i za igrače Živinica. Čustović siguran na polaganju. Kazao sam, bubnjevi se čuju ovdje u dvorani Luke, možda u nekim trenucima i glasnije od mene, ali evo, pokušat ću ja biti poprilično glasan. Ernad Skalić je u pitanju sa svojim kolegom, nekadašnji igrač kluba koji je sada u ulozi kvalitetnog simpatizera, navijača i sigurno podiže atmosferu do usijanja. Na šutevima, odnosno na liniji za slobodna bacanja, je Talik Ali Ros koji je bio u prilici zabiti za 2 poena, ali ga je blokirao i napravio faul jedan od igrača Živinica, prvo promašeno. Iza drugog pokušaja zabija Talik. Hrnjić, pa ponovo Čustović, Narančić, jedan od najkvalitetnijih pojedinaca u ekipi Živinica. Odličan blok Talika, BJ prema Radunu. Ovo me ispada lopta iz ruke. Vidio je njega BJ, vjerujem i pomalo. Onaj početni pritisak nad igračima Želje, ipak zaista ispunjena dvorana, visoka očekivanja, ali će to splahnuti
tokom utakmice. Ja pretpostavljam, pokušao je sada sa brojem 11 Halilčević, hvata Radun koji zabija svoje prve poene na ovoj utakmici. 3-2 za Želju. Čustović prema Halilčeviću. Halilčević udvojen, skače tamo Mahmutović. Hvata BJ, asistira za Raduna, ovaj pogađa za 4, odnosno 5:2 i prvi timeout Mirze Memića na ovoj utakmici. Krenuo sam pričati o tom statističkom dijelu i kazao da su Živinice posljednje na tabeli. Ekipa Želje je već odigrala zapravo jedan meč sa Živinicama i ostvarila gostujuću pobjedu u trećem kolu rezultatom 71:78. Nešto kasnije košarkaški klub Živinice, odnosno nešto kasnije ću zapravo o njima spomenuti, a u ovom uvodnom dijelu istaknuo bi, osim što je ovo duel 9. kola, tu svakako imamo i utakmicu koja je počela od 17 sati, a riječ je o timu basket Živinica koji će na domaćem terenu odmjeriti snage protiv razvojnog tima Slobode. Preostali susret između Gradine i Brčko distrikta bit će odigran sutra sa početkom od 17 sati i 30 minuta. Napad nakon timeouta za ekipu Živinica. Sa poludistance šutirao je igrač sa brojem 23 Kasumović. Po tablu zabija i smanjuje rezultatski deficit. Je trenutno 5:4. BJ također sa poludistance neuspješno, nije uspio Talik uhvatiti ovu loptu. Zapleo se ovdje Narančić na drugoj strani. Radun ne uspijeva, gleda tamo prema jednom od sudija, vjerovatno misleći da je bio pod prekršajem. Pokušao je ponovo Kasumović, BJ je odlično. Sedam 4 za crveno-bijele. Čustović prema Brnjiću, do Halilčevića. Novi napad za ekipu Želje, bila je ovo brza tranzicija, Ramić prema Radunu koji će dobiti 2 slobodna bacanja. Hrnić je skrivio ovaj faul. Marko Radun, jedan od najkvalitetnijih pojedinaca u dresu Želje. U onim trenucima kada smo bili zapravo bez BJ-a, njegov kvalitet je došao do izražaja. A to je bilo upravo protiv Živinica na gostujućem terenu. Neuspješan u ovom prvom slobodnom bacanju. Pa i u ovom drugom, ali hvata loptu Mahmutović prema Radunu, Radun za Talika, koja prebacuje na drugu ruku i zabija. Novi napad za Živinice. Pik je ovo bio sa Kasumovićem. Narančić mu je ubudio loptu.
2 slobodna bacanja za Kasumovića. Dva od 2 za Kasumovića. Trninić prema BJ-u. Talik prevario je ovdje Kasumovića. Njegova nova 2 poena. Halilčeviću za Mahmutovića. Mahmutović je ovdje bio malo oštri u startu i zaradio prvu ličnu grešku. Kostajnica pravi izmjenu na samom početku. Ulazi Selmanović i izlazi Mahmutović. S druge strane Memić je u igru ubacio Mujagića. Pokušaj za 3 poena Hadži Muratovića. S druge strane već Radun. Trninić ide tamo po lijevoj strani, uz njega je bio Čustović, Radun, BJ pravi tu faul sa brojem 15, upravo Mujagić koji ima prve sekunde ovdje na parketu u Bihaću. BJ prema Radunu, on je sam, Radun, izlazi lopta iz obruča. Pokušao je tamo Selmanović doći do lopte, ali ipak nad Narančićem je skrivljen prekršaj. Mislim da je to bio Trninić. 11:07, 5 minuta i 16 sekundi do kraja prve četvrtine. Odlična blokada ovdje Talika. Jako je teško proći pokraj njega i položiti loptu. Gorostas i Amerikane zaista pokazao svoje umjeće i na prethodnim utakmicama sjajnim blokadama. Nekad je išao i da ponizi zaista suparnike. BJ za 3 poena, vidjelo se da ova lopta neće ući. Desni dio obruča je pogodilo, izašla je lopta iz koša. Narančić, uz njega je BJ. Narančić predaje Mujagiću, Mujagić floater, vada BJ. BJ tražio je ponovo Raduna. Još jedna velika prednost ekipe iz Bihaća je ta brza tranzicija s jedne na drugu polovinu. Odlične atlete Bišćani imaju. Trninić prema Selmanoviću. Talik. Da li će pokušati sa poludistance? Sjećamo se ono njegovog koša u zadnjim sekundama protiv ekipe Brčkog u Bihaću, odnosno, pardon, Gradine u Bihaću. Sada pomalo dekoncentrisano, nije pronašao svog suigrača i lopta je za Žibinice. Za 3 poena je pokušao s brojem 11 Halilčević. BJ. Selmanović prema Radunu.
Ovaj dodaje Trniniću. Sapleo se, ispala mu je lopta, ali Lavovski se ovdje borio. BJ i na kraju je lopta za Želju. Igrač sa brojem 5, Petković Ivan, dodirnuje loptu nogom. To će Salmanović predati Trniniću za novih 10 sekundi. Igrača Želje, BJ. Uz njega je Mujegić, Talik ispod koša je pokušao, ali nije uspio. Narančić predaje ovu loptu Hadži Muratoviću. Pogađa prvo slobodno bacanje Hadži Muratović. Talik, ali Rossi je skrivio. Ovo je faul. Zadržala se ova lopta nekoliko sekundi u zraku i na kraju ušla. 2-2 za Hadži Muratovića. Rezultat na semaforu 13:09 i 3 minute do kraja. 3 minuti i 20 sekundi do kraja prve četvrtine. BJ sa polu distance ne uspijeva, skače Mujegić. Petković je bio bolji u skoku pored Trninića, umanjio ovo vodstvo Bišćana. 13:11 i bio je ovo razlog da Kosatica pozove time-out i smire svoje igrače za nastavak i kraj ovog prvog dijela igre. Možda malo više koncentracije. Malo više pasova i to bi bio samo jedan od puteva koji bi možda urodio plodom za Koševe Želje. Gledamo zaista zanimljivu utakmicu. Ono što treba kazati da evo već nekoliko sezona na čelu stručnog štaba kluba Živinica je bio bivši reprezentativac Bosne i Hercegovine Azur Korlatović, kojega je naslijedio Vladimir Mićanović. On je Živinice vodio u toku ove sezone kada je i dao ostavku zbog loših rezultata. Trenutno ekipu vodi Mirza Memić, nekadašnji nosilac igre u timu Spartans iz Živinica. Asistiraju mu Bakir Šljivić i Mirza Šabanović. Svakako, Memiću je pripala nezahvalna uloga spašavanja što se spasiti da u ovome trenutku. Željo kreće u novi napad. BJ je na toj playmakerskoj poziciji. Prave mu prostor igrači Želje, ali Narančić pravi faul nad njim. Njegova prva lična greška. Salmanović, BJ prema Taliku. Izborili su se ovdje za loptu igrači Živinica. Prilika je ovo za lake poene i to se na kraju desilo. Halilčević je pokušao, promašio, ali tu je na skoku bio sa brojem Petković Ivan. Radun, BJ za 3 poena. Izlazi ova lopta iz obruča. Narančić, uz njega je BJ, pravi mu prostora tu. Halilčević nije gledao. Trninić, kakav okret. Poziva ovdje Narančić na akciju. Za sebe, za 3 poena ne uspjeva. Bolji u skoku Salmanović prema Radunu. Raduna ispod koša. 2 brza poena Bišćana za vodstvo od 17:13. U brodu je ovdje bio Narančić.
pravi ličnu grešku. Ako se ne varam, BJ. Ispunili su bonus Bišćani, na liniju slobodnih bacanja ide Narančić. U ovom prvom dijelu u dresu crveno-bijelih Malik Ali-Ros prednjači sa brojem ubačenih koševa, postigao je 5. Iza njega je Brian James Jr. sa 4, te Marko Radon sa 4. Oba koša sa linije slobodnih bacanja promašio je Narančić. BJ sa druge strane kažnjava. Pokušao je Narančić, igrao je protiv BJ-a na šutu, 2 poena promašio, ali ovdje izmjene, 2 izmjene. Memić u igri je Kasumović, i Čustović. Minuta do kraja prve četvrtine, Marko Radon polovičan na liniji slobodnih bacanja. Čustović sam do kraja ponovo skida ovu loptu, gotovo iz koša. Talik, ali popravlja Petković. S druge strane Kasumović je tu sa 5 koševa, prati ga Petković sa 4 i Hadži Muratović sa 2. Pokušao je Trnić, neuspješno. Sa polu distance Trninić promašuje, ali ponovo hvata loptu koja se odbila iz obruča, šalje BJ prema Radunu. Pokušao je ovdje Mujagić, odnosno Pavle Kasumović, nadmudriti Radun, ali ovaj hvata loptu i zabija za 2 poena. Čustović sa polu distance, BJ, ponovo brza tranzicija Radun, ali nažalost sirena je označila kraj prve četvrtine. 22-15, neizmjenično se igra ovdje u vraćamo se nazad u ovaj duel nad Radunom. Kasumović je skrivio faul u napadu. Je lopta za Želju, Ramić ima ponovo priliku na terenu. Taktički je pokušao položiti ovu loptu, ali ona izlazi iz obruča. Hrnjić za 3 poena, Hrnjić, lopta izlazi. Čustović je bio više u skoku od BJ-a, zatim je postigao ove poene. Sa terena je izašao Trpinić i Salmanović, u igri su Ramić i Halkić. Halkić, prvi njegovi poeni. Hrnjić prema Hadži Muratoviću, zatim lopta za Kasumovića koji pogađa za 3 poena.
24:20. Halkić je tamo ponovo pokušao, ali neuspješno. Čustović bio je sam. BJ našao je tamo prazan prostor, pa neki poluhorok, ali nagazio je loptu. Nagazio je tamo vanjski dio linije Kasumović i biti će ovo novih 14 sekundi za crveno-bijele. Pokušao je Talik zabiti nova 2 poena, nije mu to uspjelo. Dva poena je ovdje zabio Hrnjić, što je i alarm za Kosaticu. Premda se ekipa Živinica približila na samo 1 poen razlike u ovoj drugoj četvrtini. 24:23 je rezultat. Kazao sam da je tu sa 9 poena Marko Radun u dosadašnjem dijelu utakmice najkvalitetniji pojedinac. Rođen je u Livnu, a odrastao u Drvaru gdje je završio osnovnu i srednju školu. Tamo je i započeo svoju košarkašku karijeru. Evo ga, prva trojka, crveno-bijeli BJ. Ja se nadam da se sad otvorilo. Upravo ovi poeni prave razliku, da vidimo da li će vratiti ovdje, hoće, siguran, hladne ruke. Bio je Kasumović, njegova druga trojka. BJ ponovno zabija 2 poena na polaganju. Krenuo sam tu priču o Marku Radunu. Svoju je košarkašku karijeru započeo u Borcu iz Drvara, nakon čega je igrao u Prijedoru za ekipu Spartaga 2 sezone, a sada je tu u dresu Bišćana. Donekle sličnu sudbinu u ovom sportskom dijelu karijere dijeli njegov kolega Stefan Trninić, koji je sa svojih 11 godina započeo košarkaški roller coaster. Također igrao je u Drvaru te nastupao za ekipu Prijedora, sa kojima je osvojio prvu ligu Republike Srpske, nakon čega je ponovo ovdje u Želji. 29-28 igra se poen za poen. Ramić za Talika, Talik sasvim siguran. Narančić pravi mu blok, Kasumović koji će ili ipak ne pokušati za 3 poena. Hrnjić odličan šut. Čustović
koji ulazi u koš. BJ je poludistanca. Nije ušla ova lopta. Trči Narančić. Odličan na solo prodor. Umjesto da završi, on je bio nesebičan, dodao za Halilčevića, ovaj predaje Čustoviću koji zabija 3 poena. Sada blaga prednost Živinica od 2 razlike, 5 minuta do kraja druge četvrtine i odlaska na kratki odmor. Prostor za BJ-a, BJ nije ušla ova lopta, Talik pokušao je zakucati, ali mu je malo skrenuo loptu ovdje Kasumović. Narančić. Zabija se u BJ-a, predaje loptu Kasumović, ovaj za 3 poena ne uspijeva. Hvata Halkić. Ramić. BJ izašla je ova lopta iz koša. Svi su se već digli ovdje u dvorani Luke i vidjeli loptu koja je ušla, ali se ipak to nije desilo. 2 slobodna bacanja za BJ-a. Vrhunski atleta, a kako i ne bi bio. Igrao je i bejsbol i američki nogomet, trenirao atletiku, ali i ljubava prema košarci je ostala do dan danas. Igrao je u američkoj basketball liga koja se zove TBL, a tim mu je bio Sugarland Imperials. Također igrao je i poluprofesionalno za Texas Tribe. U prosjeku po utakmici postizao je 32 poena, 7 skokova, 7 asistencija i 2 ukradene lopte. Ima veliki broj osvojenih prvenstava konferencijske lige. Ima iznimno veliku želju i Bihać uvede u Premier ligu. Upravo je Salmanović upudio loptu prema BJ-u, ali nije pronašla put ovog kvalitetnog Amerikanca. S druge strane odvija se napad ekipe Živinica. Pokušao je ovdje Halilčević. BJ ne ulazi ova lopta, bori se Radon, ali bit će napad za Živinice. 34:33, 3 minute i 30 sekundi do kraja. BJ je sad prešao prvog strijelca ove utakmice, 12 poena. Krade ovu loptu Salmanović, koji će na kraju imati priliku da zabije 2 poena. Ali mu se tu proturječio Petković, koji ga šalje na liniju slobodnih bacanja. Tri lične u drugoj četvrtini napravili su igrači Živinica. Dok ekipa Želje nijednu. Oba šuta sa linije slobodnih bacanja promašio je Salmanović. Narančić za 3 poena, sam je bio, loptu hvata s brojem 5 Petković, ponovo Narančić.
Narančić između Ramića i BJ-a. Po tablu pogađa Narančić, jako težak šut. Talik, uz njega je Mujagić. Talik, poludistanca. Prebacio je koš. Vidjelo se ovdje koračanje Narančića. Lopta ide sa strane za Salmanovića. Ramić do kraja sama. Još jedna lopta koju smo vidjeli u košu, ali je ipak izašla. Ramić na liniji slobodnih bacanja. Možda je i vrijeme da spomenemo da je prošlo 40 godina od izgradnje dvorane Luke. 1983. je stavljena u funkciju, a prije 3 godine je započeta njena prva rekonstrukcija, odnosno sanacija i dogradnja iste. Zamijenjen je kompletan krov fasada, kao i bravarija, dok su renovirane slačionice i kolektivni toaleti. Osim ovog velikog terena imamo i novi segment dvorane, takozvanu plavu salu veličine 960 metara, što će omogućiti adekvatniji trenažni, ali i takmičarski proces. Također napravljene su i 3 male sale za borilačke i aerobne sportove, 4 nove slačionice i fitness prostor. Odlična blokada Salmanovića, BJ. Malo je grub u ovom startu bio Narančić, a mislim da je išao i po cijenu tehničke greške, samo da BJ ne ubaci lake poene. Dva od 2 za BJ-a. Petković. Narančić. Sam je ovdje Halilčević, ali Narančić pokušava sa polu distance, ne uspijeva. BJ magično, zaista djeluje magično kada je lopta u njegovim rukama. Da, sada ste mogli čuti Mirzaha Piralića, oficijalnog spikera današnjeg meča, koji je pozvao publiku da pozdravi upravo Ernada Skalića, bubnjara, a i nekadašnjeg igrača Želje. Pet poena razlike i prednosti za Piščane na minutu i 35 sekundi od odlaska na odmor. Jedan pomalo i konfuzan dio utakmice, što se osjeti na ovoj statistici. Polovičan šut za 2 poena
15 od 29 za Želju, s druge strane 10 od 24 za Živinice. 3 poena ovdje za Halilčevića, bio je sam. Dok da, kad je riječ o šutu za 3 poena, Bišani imaju 1 od 4, dok ekipa Želje, odnosno, pardon, ekipa Živinica 5 od 7. Pogodio je prvo slobodno bacanje BJ. A zatim i drugo. Pokušao je za 3 poena Čustović, bolji u skoku Petković, koji također je imao svoju priliku za 3 poena, ali neuspješnu. S druge strane BJ za 3 poena, hvata loptu, Kali Rossi povećava prednost Bišćana. Pred ovaj odlazak na odmor, 20 sekundi do poluvremena, 10 do kraja napada za Živinice. Pokušao je ovdje Narančić, BJ polu distanca, BJ ne uspijeva, hvata Radun, 46-38. Koliko u ovom prvom dijelu utakmice. Za Bišane umjesto Ramića tu je Salmanović, Radun, BJ, ali i Mahmutović bi napada za ekipu Želje. BJ nalazi Raduna, pogađa ispod koša za 2 poena. Više tu nije mogao Vrnjić. S druge strane pokušao je preko ruke Talika, Petković, BJ za 3 poena. Nije išla ova lopta onom putanjom. Narančić, zašla je lopta iz koša sa Mahmutović, Radun. BJ poziva akciju, pored njega je Petković, BJ, Radun. Prevari ovdje igrače do Mahmutovića, Mahmutović pokušao je zbog nezgodnog šuta. Sada Čustović za 2 poena promašuje. Jedna mala serija pogrešaka i sa jedne i sa druge strane. Evo to sada nastavlja i BJ. Halilčević prema Petkoviću. Izlazi ova lopta iz koša, nekako se odbija i od Talika i dolazi sada Narančića. Narančić okreće se, nije vidio nikoga kome može predati loptu, pokušao za 2 poena, ne uspijeva. A sada i greška BJ-a, odnosno da. Pokušao je i Čustović. Brzo se igra u ovom otvaranju utakmice. Šutiraju i jedni i drugi, za sad je to samo uspjelo BJ-u. Promašuje i Salmanović. Narančić bio je sam i pokušava za 3, ali ne uspijeva. Hvata Radun. Kreće po desnoj strani brzim šprintom, vjerovatno i do kraja. Pravi tu očigledan faul Narančić.
treća lična za njega. Prolazi pored svih, povećava prednost, sada je 50:38, 7 minuta do kraja, dosta skromne prve 3 minute sa 4 poena, promašuje Halinčević za 3, BJ, pored njega je Talik, odlična asistencija, za prvi timeout u ovom drugom dijelu zove Memić. Poena BJ-a i jedna njegova asistencija za Talika. Bilo je sve što smo mogli vidjeti u ovim prvim minutama treće četvrtine. Kazao sam sve ostalo serija pogrešnih šuteva. Radi ovdje Narančić loptu. Mahmutović je išao isključivo samo na lopti, ali je u mišljenju jednog od sudija napravio faul nad Narančićem. U igri je ponovo Kasumović koji pokušava za 3 poena, promašuje BJ, sam je Mahmutović za 3 poena, Mahmutović odbija sa ovo lopta od Odluča, ali na sreću po domaće zadnji je loptu dirao Kasumović. Lopta za domaće, BJ ponovo sam je pokušao, lična greška upravo nad njima. I novi napad za crveno-bijele, BJ, uz njega je Petković, BJ, tu je i Kasumović, skače BJ, a sada i Talik hvata tu loptu, zabija za nova 2 poena. Želje. Na podu je napravio ovu ličnu Talik Narančićem. Iako je Rado napravio blok ovdje, u mišljenju sudija ovo je lična greška. Što vodi ovdje Halinčevića na liniju slobodnih bacanja. Evo prvi prilike, malo lakše za dolazak i do prvih poena u ovoj trećoj četvrtini za ekipu Živinica. Halinčević to za sada ne koristi. Ne koristi ni ovo drugo. Brzo to
radu pasa prema Salmanoviću. Uz Salika i BJ-a on se upisuje u strijelce u ovoj trećoj četvrtini. Simulirao je ovdje Narančić faula. Sokom nije mu to uspjelo. Sada Liličkić ponovno u šutu za 2, ne uspjeva ni on. Lopta je sa strane za Bišćane, igrali su Nogovikač Šivinica. BJ. Ovo je već visoka razlika za crveno-bijele. 18 poena. Ono što im sigurno ide u dodatno prilog je da ni ovo nisu iskoristili Živiničani. 10-0 u ovoj trećoj četvrtini. Mahmutović nažalost nema njegovih poena. Nevjerovatno, zaista nevjerovatno. Ništa ne polazi za rukom Živinicama u ovoj trećoj četvrtini. Pa čak i ta samostalnost od kvalitetnije odbrane, defanzivnije, zapravo agresivnije. Ovdje promjenama će nešto napraviti, no evo i više od 5 minuta igre u ovom drugom dijelu nema koševa za košarkaš i klub Šivinica. Bilo malo vode na terenu, vjerovatno od znoja sa igrača, čisto Mahmutović, kako bi se ubrzala igra. Evo napokon smo krenuli sa nastavkom meča. Znamo da smo tu imali jedno malo kašnjenje na početku, premda svi vi koji ste nešto ranije pratili kantonalnu radio televiziju, mogli ste i pogledati finalni duel nogometnog turnira sudaca ovdje u Bihaću. Tako da je sa onih planiranih 4 sata i 45 minuta meč Želje i Živinica krenuo nekih 15 minuta kasnije. BJ sada nije iskoristio ovo polaganje. Opet serija grešaka jednih i drugih. A Salmanović pravi svoju drugu ličnu grešku. Ne mijenja se ovaj rezultat 56 naprema 38. Poprilično puno promašenih šuteva sa jedne i sa druge strane. Evo dokaz je i ovaj pokušaj Gasumovića koji je otišao daleko iznad. Salmanović, vidimo njegov pokušaj, ne uspijeva ući ni ovo. Hrnjić sa 3 poena, Hrnjić
Da 3 minute i 20 sekundi prije kraja Hrnić zabija prve poene za Živinice u ovom dijelu. Sada Radun za 3. Ne prolazi ni ovo. Kasumović na lijevu stranu prema Petkoviću. On nije uspio, ali zato jeste BJ. Narančić šalje tamo za Elijab prema Hadži Muratović, ovaj to ne hvata. Amemić mijenja. U igri sa brojem 13 Ćustović. Iz igre je izašao Petković Ivan. Izašao je u ekipi Želje Salmanovića, ušao je Trnjenić, a evo trice Mahmutovića. Denis Mahmutović, njegovi prvi poeni na današnjoj utakmici. 61:41. Pokušao je Ćustović za 3, nije uspio. BJ izlazi lopta iz obruča, hvata Talik, bori se i dobija slobodna bacanja. Pogađa Talik. Pogađa svoje prvo slobodno bacanje. Jedan je od najkorisnijih u današnjem duelu sa 17 postignutih poena. U igru ulazi Halinčević. Iz igre je izašao Hrnić, Mahir, Narančić pored BJ-a, izlazi ova lopta iz obruča, pokušao je do nje doći BJ, ali je napravio faul nad Kasumovićem. U zvaničnom semaforu stoji 3 lične greške BJ-a. Mijenja sad ako Satica upravo izvodi ovog kladioničara, ulazi Ramić, najkorisniji igrač do sada, 22 poena Briana Jamesa Jenkinsa juniora. Polovičan učinak Kasumovića koji ide na klupu, a ulazi Mujagić. Spomenuo sam 22 poena BJ-a, a tomu trebamo dodati i 5 asistencija na ovoj utakmici. Trninić sada sam preko ruke Mujagiću, ali lopta nije ušla. Narančić prema Hadži Muratoviću. Zabija Mujagić uz dodatno slobodno bacanje. 63:44 minuta i 35 sekundi do kraja. U međuvremenu van terena izašao je Talik Aliros, a na parketu je Tarik Halkić. Hvata loptu Mahmutović nakon ovog neuspješnog slobodnog bacanja Mujagića.
Ramić predvodi novi napad Želje, ali nije ova lopta pronašla Halkića. Skrivio ovdje ličnu grešku sa brojem 13 Čustović Haruna. Odnosno ovo je bila tehnička nad Mahmutovićem, ako se ne varam. Malo konfuzna odluka i za mene i za igrače na terenu. Radun odblokirao ovaj šut, ali imali su tu još jedan ili dva pokušaja igrači Živinica, neuspješno. Radun, da li će sam ići do kraja? Blokira ovdje šut Halilčević. Ipak će lopta biti za Želju. Koraci Trnjenića. Jako slab procenat šuteva za 3 poena. Želje 2 od 10. No, s druge strane, ipak ovaj šut 2 poena je bio daleko bolji. 23 od 45. Sa druge strane, Živinice 11:31 u šutu za 2 poena i 6 od 20 za 3 poena. Slobodnim bacanjima 11 od 19 Željo, Živinice 4 od 10. Novi napad za Želju, pokušao je Trninić, nije uspio, hvata Halkić loptu, Ramić sam za 3, Ramić ne uspijeva. Hvata loptu Čustović, Narančić prema Hadži Muratović, ovaj promašuje, izborio se za loptu Čustović i Trninić je skrivio ličnu grešku. Bišćani su u bonusu. 63:46, 29 sekundi do kraja treće četvrtine. Nazire se ovdje prilično dobar rezultat za crveno-bijele. Ali evo, treba raditi na kvalitetnijoj kontroli samog meča, kvalitetnim isplaniranim akcijama sa manje grešaka. Ovo je jedna od lijepih akcija. Mahmutović i sam pokazuje samo pametnom glavom. Trči brzo Narančić i ispadamo lopta. Ništa od ovog napada za Živinice. Rezultat na kraju treće četvrtine 66:47. Četvrtina koja je išla u korist Bišćana. 17:9. Vidjeli smo u onom jednom dijelu, odnosno većem dijelu utakmice, Živinice su bile bez koševa do negdje 3. minute, 50 sekundi. Tricom Hrnjića, ako se ne varam. Mi ćemo na malu kratku pauzu, pa se vraćamo u dvoranu. Okay.
posljednja četvrtina u današnjoj utakmici je započela prvim potezom i prvim koševima u njoj. Za ekipu Živinica Čustović je položio za 2 poena. Mahmutović ovoga puta neuspješan. Njegove prve poene vidjeli smo u trećoj četvrtini iz 2 pogođene trojke. Vratio se BJ na teren, asistirao za Mahmutovića, koji je, eto kažem, 2 trojkama dodao i ova 2 poena. Trnić je ovdje skrivio faul nad Narančićem, koji ide na liniju slobodnih bacanja. Dva od 2 za Narančića. Trninić vraća za BJ-a. BJ, uz njega je Narančić, preko ruke promašuje, hvata Radun. Trninić sama i pogađa. Njegova prva trojka na današnjoj utakmici. BJ je bio uz Narančića, ali je preuzeo Mahmutović. Ovaj sam ide, ne uspijeva. Traži Halkić da li ima nekoga naprijed. No, brzo su se vratili igrači Živinica. 10 sekundi za napad Želje, ali poduplava Trninić. 2 vezane trojke pravi. 73:50 za ekipu Želje. Kratkog time-outa Memića počinje novi napad Živinica. Trnić je fantastično otvorio ovu četvrtu četvrtinu. BJ u ovom duelu pravi 4. ličnu grešku. Ja iskreno ne znam šta je ovdje vidio jedan od sudija današnjeg duela. Narančić šutira za 3 preko ruke Jahića, ne uspijeva, hvata Dulić. BJ iza njega je bio Čustović, koji je onako lukavo vrebao šansu da ukrade loptu, ali ona je ipak otišla njegovim zadnjim dodirom van terena. Dulić prema Jahiću, ovaj za 3. Nije uspio, ali je uhvatio loptu Halkić. Trninić za 2 slobodna bacanja. Izašao je tu iz igre i Radun i Mahmutović i Ramić.
trenutna petorka. BJ, Trninić, Halkić, Dulić i Jahić. Minuta i 19 sekundi do kraja meča. Jahić je skrivio ovdje faul nad Halilčević tenisom. Polovičan učinak, odnosno padom promašio je oba. Halilčević, Dulić je stigao do lopte. Trninić po lijevoj strani dodaje BJ-u. BJ fantastično tehnički odrađeno, ali ipak lopta ne ulazi. Dolazi opet do nje fenomenalni BJ za Trninića. Ne ulazi ova lopta. Petković. Kasumović uz Halkića. Nije prošao ovaj šut, brza tranzicija, BJ, nažalost, ne ulazi ni ova lopta. Serija grešaka i sa jedne i sa druge strane. Trninić za 3 poena. Ulazi od tablu ova lopta. Čustović do kraja. Postiže svoje 2 poena. Trninić, BJ za 3 poena. Ne ulazi ipak. Često se u toku utakmice lopta znala iskrasti upravo iz samog koša. Pokušaj za 3 poena, ne uspjeli. Loptu je uhvatio Jahić, predao Trniniću. Ponovo Jahić prema Duliću. Da li će ovo pokušati za 3? Ipak ne. Trninić. Umirio ga je malo Kasumović. Ovom blokadom smanjuju ovu razliku. Živiničani postiže svoje nove poene. Petković. BJ pronašao je put do kraja, ipak ne ulazi ni ova. Pokušava Kasumović, blokira Trninić. Dulić sam za 3 poena. Ne ulazi. Ova lopta pokušao je vratiti Dulić, ali samo do igrača Živinica. Neverovatna 2 promašaja. Prvo Kasumovića, pa zatim i Vrnjića. Ovom pobjedom vrlo vjerovatno, evo ni ovo nije ušlo, nevjerovatno. Ovom pobjedom Bišćani će dodatno
uvriježiti se tu na prvom mjestu. I sebi osigurati nastavak sezone u nešto smirenijem tonu, no to ne podrazumijeva povlačenje ručne, već samo progres, kvalitetni rad, ispravljanje ovih grešaka koje možemo vidjeti danas na primjeru daleko slabijeg protivnika. Kroz svaku utakmicu treba gledati kao jednu lekciju, kao jedan prostor za boljim i snažnijim radom, isprobavanjem akcija igrača, njihovih performansi i samo tim načinom oni željeni ciljevi kakvi su, ja vjerujem, već sad play-off i ulazak u Premier ligu, samo tako se može doći upravo do toga. 2 poena BJ-a uz jedno slobodno bacanje, to je iskoristio. 80:56 i 3 minute 57 sekundi do kraja postiže svoje poene. Čustović će i priliku da na ova dva dodatno. To je i učinio. BJ za Jahića ne uspijeva, hvata loptu, zabija 2. I pritom ide na liniju slobodnih bacanja. Evo, upisao se i on u strijelce današnjeg duela. Svakako kratko ću spomenuti produkcijski tim prenosa koji daje zaista doprinos realizaciji ovog uživo programa, sportskog programa. Zahvaliti se svakako svim snimateljima koji su u prethodnih nekoliko navrata bili u prvo tehničkoj sali, a sada i u dvorani Luke. Osim snimatelja svakako Sanel Alibegović, Safet Hodžić i Nasor Kišmić, koji rade sve da bi ovaj prenos bio zanimljiviji i ljepši za okom. Vjerujemo svakako da ćemo narednog puta imati još kvalitetnije sadržaje vezano upravo za košarku i košarkaški klub Želju. Fantastičan blok Kulića, Trninica, Jahića. 2 slobodna bacanja. – 24 poena razlike na 3 minute i 5 sekundi do kraja. 8. kola A1 košarkaške lige, grupa Sjever. Kada je riječ o najkvalitetnijim pojedincima, Brian Jenkins Jr. 25 poena, prati ga Talik Ali Ross sa 17, te Marko Radun sa 13. S druge strane, u ekipi Živinica 19, Haruna Čustović
14 poena Belmin Kasumović i 8 Ivan Petković. Kada je riječ o uhvaćenim loptama, Talik Ali Rosa 16 skokova, Marko Radon 11 i Tarik Halkić 5. S druge strane, Denis Halilčević 7, Ivan Narančić 5 i Mahir Hrnjić sa 4. Dok gledamo Jahića na liniji slobodnih bacanja, kad je riječ o asistencijama, BJ je imao 7 asistencija, prati ga Ramić sa 3, te Raduna također sa 3, s druge strane Narančić 2, 2 Hadži Muratović i 2 Halilčević. Jahić siguran sa ovim prvim, a i sa drugim 2 od 2. ...55, 59, 2 minute, 55 do kraja. Čustović predaje Narančiću koji zabija šutem ispod koša. Narančić vjerovatno zbog klizavog terena pravi ovdje faul. BJ iskorištava prvo. Dok ovo drugo izlazi iz obruča. Hrnjić Ulić je ovdje skrivio ličnu grešku. Floater BJ-a neuspješan, hvata Jahić, pokušava i on. Lopta samo za Živinice. ...86 naprema 66. Trninić nogom je igrao Jahić, lopta će biti za Čustovića. Prolazi tamo Narančić, ali nevjerovatno je čitav bunar promašio. BJ preko Hrnjića, ne uspjeva ni on, ali ipak uzima loptu i dolazi do novih poena. Pravi Dulić novi faul nad Hrnjićem. Izlazi Trninić, a zatim i Halkić, ulaze dva mlađa igrača crveno-bijeli. Riječ je o Delić Sandru i Čatović Vedadu.
promašuje oba slobodna bacanja. Hadži Muratović je ušao prije nego što je trebalo. Je lopta za ekipu Želje DJ. Jahić za 3 poena, ne uspijeva Jahić. Narančić leđima okrenut Jahiću i BJ-u, nekako se probija, pokušava, ali Jahić pravi faul nad Narančićem, koji će imati priliku smanjiti prednost Želje od 22 poena. 47 sekundi do kraja utakmice. Ovom pobjedom Želje će imati 6 pobjeda i treba naglasiti sve domaće pobjede, što je jako važno. Važno i za same igrače, ali i za publiku s druge strane. Delić, bilo bi dobro da se on upisao. Velika je inspiracija u ovim utakmicama, posebno kada ste mlad igrač i želite graditi svoju karijeru. Pokušao je sada nadmudriti Hrnjić Dulića, ali mu to nije uspjelo. Pravi Narančić faul nad BJ-em. Ovo mu je prilika da se podigne na svojih poena u ovom duelu. Sada ih ima 28. Dva od dva Brian Jenkins Jr. Najefikasniji pojedinac današnje utakmice sa 30 postignuti poena, zaista fenomenalno. Sada će pokušati Ćatović, ne uspijeva, ali od ruke ulazi. Ova odbijena lopta. To bi bilo to, cijenjeni gledalci kantonalne radio televizije. Spuštena je zavjesa na ovu polusezonu. Željo je ovom pobjedom od 92:68 učvrstio prvo mjesto kako je i najavljeno, te sebi olakšao nastavak fantastične priče koja se počela razvijeti ovdje u Bihaću. Ponosni smo na momke, na njihove igre, izdržljivosti i kontinuitet u radu, a koji se odražava sigurno na rezultate. Treba čestitati Edinu, Dini, Kemalu, Naskide i svim drugim članovima kluba koji daju nesebičan i volonterski doprinos da Bihać opet zasija premijer ligaškim bojama. Na tom putu i publika osjeća dio odgovornosti i na svojstven način suporta, kako kažu iz Želje, grad najljepše košarke. Za sada ovo odlično izgleda. Svakako, dragi gledalci, ostaje nam da pratimo kako će se razvijati drugi dio sezone. Vama hvala za pažnju, te se opet gledamo i slušamo, nadam se, 21. januara kada će crveno-bijeli na domaćem terenu dočekati ekipu Basket Živinica. Toliko iz dvorane Luke, ostanite uz program radio televizije Unsko-Sanskog kantona.